nemilosrdna istina o moći. Zamisli ovo, okružen si ljudima koji jure uspjeh. Neki svoj put grade disciplinom i poštenjem, drugi se penju gazeći svakoga tko im se nađe na putu. A ipak, tko na kraju dospije na vrh? Tko piše pravila? Tko posjeduje igru? Rijetko su to dobronamjerni. To su hrabri, hladni, oni koji nikada ne oklijevaju. Ako ostaneš sa mnom do kraja ovog videa, otkrićeš zašto svijet nagrađuje nemilosrdne i zašto moral često gubi pred moći. Ovo nije slučajnost, nije pogreška u sustavu. Ovo jest sustav. Od drevnih osvajača do modernih milijardera. Povijest se ponavlja. Oni koji se uzdižu najviše rijetko su najetičniji, ali su najviše orijentirani strateški. Volimo vjerovati da uspjeh dolazi iz talenta, truda i čestitosti. To je utješna laž. Stvarni svijet ne nagrađuje dobrotu, nagrađuje učinkovitost. Moć ne pripada onima koji je zaslužuju, već onima koji je uzmu. Ako ti ovakav sadržaj ima smisla, stisni na subscribe i preplati se na kanal. Hvala ti na podršci. Budimo iskreni. Svijet nije stvoren da nagradi one čistoga srca. On je oblikovan da osnaži one koji razumiju mehaniku kontrole i igraju bez emocija. Uspjeh nije pitanje pravednosti. To je pitanje prednosti, vremena i spremnosti da učiniš ono što drugi neće. Zašto korumpirani političari napreduju? Zato što razumiju da politika nije pravda, to je utjecaj. Vođa koji ljudima govori ono što želi čuti, koji savija pravila kako bi zadržao vlast i utišava protivnike, uvijek će se uzdići brže od onoga koji se slijepo drži ideala. U potrazi za kontrolom moral postaje slabost. Pogledaj kroz povijest. Najveći vladari nisu bili sveci, već stratezi. Davali su obećanja pa ih kršili kada im je to koristilo. Nisu čekali dopuštenje, uzimali su što žele. Moć im nikada nije bila darovana, oni su je prisvojili. U poslovnom svijetu nije ništa drugačije. Korporativni svijet nije dobrotvorna ustanova, to je bojno polje. Direktori koji vladaju industrijama donose okrutne odluke kad drugi oklijevaju. Režu troškove, gaze konkurenciju i stavljaju opstanak iznad osjećaja. Tržište ne plaća dobrotu, plaća dominaciju. Čak su i povijesne ikone, Cezar, Napoleon, Aleksandar razumjele da strah pokreće ljude brže nego ljubav. Nisu igrali po pravilima, oni su i prepisivali. Jer u svako doba vrijedi ista istina. Moć se ne daje, moć se uzima. Drugi dio. Iluzija pravednosti. Pravednost. Riječ koju nas uče štovati, a jedna od najvećih iluzija ikad prodanih. Društvo nam govori da igramo pošteno, da slijedimo pravila, da vjerujemo kako će dobri ljudi na kraju pobijediti. Ali, jesi li se ikada zapitao tko je ta pravila napisao? Isti oni koji od njih imaju korist. Radnicima se govori da ostanu lojalni, da vjeruju sustavu, čak i dok ih te iste korporacije odbacuju čim profit padne. Građanima se naređuju da poštuju zakon, dok ga elita tiho preoblikuje kako bi služio njihovim interesima. Mase vjeruju u pravdu, dok je oni na vrhu koriste kao štit da bi zaštitili sebe. Pravednost nije zakon prirode. To je priča pažljivo stvorena kako bi održala red. Predivna laž koja drži slabe poslušnima, a moćne nedodirljivima. Svijet ne nagrađuje pravednost. Nagrađuje one koji kroz nju progledaju. One koji se usude preuzeti kontrolu umjesto da čekaju dopuštenje. Filozof Friedrich Nietzsche nije samo preispitao moral, on ga je razgolitio. U svom dijelu S one strane dobra i zla otkrio je da moral nije božanska istina, već društvena konstrukcija. Oružje koje nemoćni koriste da posrame i ograniče moćne. Ono što nazivamo dobrim i zlim nisu vječne sile. To su priče koje su izmislile skupine s različitim interesima.
Oni koji nemaju snagu stvaraju moralne sustave koji veličaju poslušnost i žrtvovanje, jer ih te vrijednosti štite od jačih. Propovijedaju poniznost da bi ambicija izgledala kao grijeh. Slave krhkost kako bi hrabrost izgledala opasno, a oni koji posjeduju moć vide moral onakvim kakav jest, kao kavez. Nevidljive lance stvorene da sputaju one koji bi se mogli uzdići iznad. U središtu Nietzscheove filozofije leži uznemirujuća ideja, volja za moć. Vjerovao je da ljude ne pokreće mir, udobnost ili čak preživljavanje, već dublji instinkt, želja da zapovjedaju, stvaraju i oblikuju svijet prema vlastitoj viziji. Moć nije samo politička ili fizička. Ona je mentalna, kreativna, duhovna. To je sila koja stoji iza svakog velikog mislioca, umjetnika, ratnika i vladara koji su promijenili tijek povijesti. Ti ljudi nisu bili zadovoljni time da otkriju istinu ili traže pravdu. Oni su je stvarali. Preoblikovali su kulturu, vrijednosti i vjerovanja po vlastitom uzoru. To je bit volje za moć, ne okrutnost, nego nadilaženje. Odbijanje da budeš vezan naslijeđenim moralima i nametnutim ograničenjima. Oni koji je prigrle savijaju tijek civilizacije. Oni koji je odbace nestaju u notama povijesti. Nietzsche je čovječanstvo podijelio na dvije vrste, gospodare i sljedbenike. Moral gospodara, moral snažnih, slavi snagu, ambiciju i samonadilaženje. Pripada onima koji ne traže odobrenje, koji ne mole za moć, već je uzimaju. Slabi žive po pravilima, snažni ih pišu. Treći dio, psihologija moći. Moral robova, vjerovanje nemoćnih. Slavi poslušnost, pokornost i žrtvovanje. To je način razmišljanja onih koji su pod tuđom vlašću, koji, nesposobni uzdići se iznad svoje sudbine, slabost pretvaraju u vrlinu. Umjesto da teže moći, oni preziru one koji je imaju. Umjesto da jure pobjedu, oni veličaju poraz i ambiciju proglašavaju zlom. Taj moral propovjeda ljubaznost, strpljenje i poniznost. Ne zato što su sami po sebi plemeniti, već zato što drže slabe pokornima. Uči da je snaga opasna, da je ambicija sebična, a moć iskvarena. Rezultat, većina ljudi nikada se ne usudi tražiti ono što bi moglo biti njihovo. Ali moral nije zakon prirode, on je izbor. Nietzsche nas tjera da se suočimo s neugodnim pitanjem. Hoćeš li živjeti po vrijednostima koje su ti nametnute ili ćeš stvoriti vlastite? Ako se držiš moralnog koda stvorenog za poslušne, ostaćeš zarobljen u prosječnosti. Ali ako ga odbaciš, ako isklesaš vlastiti put, postaješ autor vlastite sudbine. Povijest se ne sjeća poslušnih, pamti one koji su se uzdignuli iznad mase. Uspjeh nije slučajnost, ne favorizira najdobronamjernije, najpoštenije ili najzaslužnije. On slijedi prepoznatljiv obrazac, psihologiju moći. Kroz vrijeme se ponavlja isti uzrok. Oni koji vladaju u politici, biznisu ili povijesti ne uspijevaju zbog sreće ili vrlina, već zato što dijele određene psihološke osobine koje ih razlikuju od svih ostalih. Te osobine su prava valuta moći. Prva ambicija, neumoljiva goruća glad za usponom. Obični ljudi se zadovolje onim što imaju, pomire se sa svojim granicama, no ambiciozni nikada ne staju. Oni prepreke vide kao izazove, a neuspjehe kao gorivo za sljedeći pokušaj. Ambicija nije sanjanje, to je obsesija. Nepokolebljivo uvjerenje da si stvoren za više i odbijanje da staneš dok to ne postigneš. Pogledaj najveće osvajače, inovatora i graditelje carstva kroz povijest. Svi su dijelili isto, nezadovoljstvo. Htjeli su više i uzeli su to. Druga osobina je odlučnost. U svijetu moći oklijevanje ubija. Slabi čekaju dopuštenje, snažni djeluju. Odlučni vođe ne čekaju savršene uvjete, oni ih stvaraju. Svaka prilika ima rok trajanja, a oni koji previše razmišljaju propuste je.
Dok drugi raspravljaju, moćni se pokreću. Vjeruju svom instinktu čak i kada put nije jasan, jer moć ne pripada onima koji je čekaju, ona pripada onima koji odluče. Dio 4. Rub moći. Dok mase još raspravljaju, moćni su već odlučili. Ali odlučnost ne znači djelovati bez razuma. Znači vjerovati svojim instinktima, izabrati smjer i prilagođavati se dok napreduješ. Većina bježi od rizika jer se boji gubitka, odbacivanja ili neuspjeha. Moćni, međutim, idu prema riziku. Oni znaju da rizik nije neprijatelj. To je cijena ulaska u svijet veličine. Strah je ono što drži slabe na mjestu. Bojimo se istaknuti, promijeniti, zakoračiti u nepoznato. Ali za moćne strah nije zid, on je kompas. Ako ih nešto plaši, to je često znak da idu pravim putem. Razmisli o tome. Svaki revolucionar, osvajač i vizionar kroz povijest imao je jednu zajedničku osobinu. Odbijali su igrati na sigurno. Sigurnost je udobnost, a udobnost ubija ambiciju. Oni su riskirali sve jer su razumjeli jedno jednostavno pravilo. Sreća prati hrabre. Zatim dolazi strateška nemilosrdnost. Umjetnost znati kada slijediti pravila, a kada ih prepisati. Društvo propovijeda pravednost, ali oni koji se penju do vrha znaju surovu istinu. Pravila vrijede samo ako u njih vjeruješ. Moćni se ne bune radi kaosa. Oni analiziraju sustav, pronalaze njegove pukotine i savijaju ga tako da služi njihovoj viziji. Strateška nemilosrdnost nije okrutnost, to je preciznost. To je sposobnost da se odvojiš od emocija kad donosiš odluke, da odrežeš ono što te sputava i učiniš ono što moraš čak i kada boli. Uspjeh ne nagrađuje najdobročudnije, ni najmoralnije, nagrađuje najučinkovitije. Jer svijet ne plaća dobre namjere. On nagrađuje one koji razumiju psihologiju moći, ambiciju, odlučnost, neustrašivost i strategiju. Pobjednici nisu najetičniji, oni su najneumorniji. Ali evo preokreta, moć je zavodljiva i smrtonosna. Oni koji ovladaju mogu vladati carstvima, ali oni koji zaborave njezine granice bivaju njome progutani. Povijest je prepuna imena koji to dokazuju. Julije Cezar, gospodar Rima, genij ambicije. Njegova karizma, intelekt i nemilosrdnost pretvorili su republiku u njegovo igralište. Ali ista moć koja ga je uzdikla postala je njegovo prokletstvo. Senat u njemu više nije vidio spasitelja nego prijetnju. Cezar nije pao slučajno, pao je posljedično. Napoleon Bonaparte, čovjek koji je osvojio Europu briljantnošću i drskošću. Njegove su strategije zauvijek promijenile ratovanje, a njegova ambicija nije poznavala granice. Ali moć mu je zamaglila vid. Kada je krenuo na Rusiju, nije tražio pobjedu, tražio je besmrtnost. Njegovo carstvo gorjelo je u snijegu, a osvajač je postao prognanik. Moć može graditi carstva, ali kad izmakne kontroli, ona ih uništava. 5. dio. Ovladaj moći ili budi proždran njome. Napoleonov pad nije samo priča iz povijesti, to je upozorenje. Oni koji ne nauče kontrolirati svoju glad za moći, na kraju budu progutani njome. Isti se obrazac ponavlja i danas, ne na bojištima, nego u uredima korporacija. Pogledaj divove industrije. Blockbuster je nekoć vladao svijetom zabave, sve dok nije ismijao Netflix kao prolazni trend. Kodak je izmislio digitalni fotoaparat, ali ga je zakopao u strahu da će uništiti njihovo carstvo filma. I ponovo, iznova, nekoć nedodirljivi tehnološki divovi postaju toliko arogantni da zaboravljaju što ih je učinilo moćnima. Sposobnost prilagodbe. Inovacija ih zaobilazi dok oni mirno stoje uvjereni u vlastitu nepobjedivost. Moć ne oprašta stagnaciju. Oni koji se ne mijenjaju izgube sve. Pouka je jednostavna. Ili ovladaj moći ili će moć ovladati tobom. Krajnja istina o moći je ravnoteža. Nemilosrdnost bez samosvijesti vodi u uništenje. Dominacija bez mudrosti rađa aroganciju.
uspjeh bez budnosti završava padom. Onoga trenutka kada povjeruješ da si nedodirljiv, moć počinje jesti tebe iznutra. Dakle, ako se uzdigneš, pitanje nije možeš li steći moć, nego možeš li je zadržati. Hoćeš li naučiti iz tuđih padova ili ćeš ponoviti njihove pogreške? Prava umjetnost moći je ravnoteža. Ne slijepa moralnost, ne slijepa okrutnost, već kontrola. Prvo pravilo. Proziraj kroz naivni moral. Dobrota sama po sebi te neće spasiti. Uče nas da vrlina i trud garantiraju uspjeh, ali stvarnost kaže drugačije. Oni koji se drže morala bez strategije postaju žrtve onih koji ga znaju iskoristiti. To ne znači da moraš postati okrutan. To znači razumjeti kada je moral tvoj štit, a kada je tvoj zatvor. Igraj po pravilima dok ti koriste. Prekrši ih kada prestanu služiti tvojem cilju. Pravilo drugo. Njeguj snagu. Ako želiš moć, izgradi se u osobu koja je zaslužuje. Prava snaga nije u obmani ili manipulaciji, već u vladanju sobom. Ambicija postavi ciljeve toliko velike da te plaše. Samopouzdanje, prestani tražiti odobrenje, preuzmi svoj put. Odlučnost, kada dođe trenutak odluke, donesi je. Ljudi slijede one koji djeluju, ne one koji oklijevaju. Pravilo treće, ostani strateški. Pravilo treće, postani strateg. Moć nije samo u rušenju drugih, već u znanju kada to ne učiniti. Najveći vođe razumjeli su da su vrijeme, savezništva i strpljenje jednako važni kao i snaga. Mač bez preciznosti samo je željezo. Svijet ne nagrađuje samo dobre, niti samo nemilosrdne. On nagrađuje one koji vide jasno, djeluju hrabro i znaju spojiti snagu sa strategijom. Na kraju, moć nije zla ni sveta, ona je ogledalo, odraz onoga tko je drži u rukama. Neke slomi njezina težina, drugi njome grade carstva. Kao i uvijek, izbor je tvoj. Dio 6. Umijeće vladanja moći. Julije Cezar gradio je saveze prije nego što je osvojio Rim. Machiavelli je razumio umjetnost ravnoteže, kada treba djelovati blago, a kada ulijevati strah. Najveći vođe ne uništavaju sve na svom putu. Oni stvaraju odanost onih koji su im važni. Njihova tajna nikada ne dopuštaju da emocije upravljaju njihovim odlukama. Ako je potrebna nemilosrdnost, koriste je. Ako blagost donosi rezultate, prigrle je. Moral za njih nije zatvor. On je oružje koje se po potrebi vadi ili vraća u korice. Pravilo četvrto, prilagodi se i evoluiraj. Samo oni koji se mijenjaju, opstaju. Povijest iznova potvrđuje istu istinu. Oni koji se ne razvijaju, osuđeni su na propast. Carstva padaju kada prestanu reagirati na nove prijetnje. Tvrtke nestaju kada ignoriraju inovacije. Vođe blijede kada im postane previše ugodno. Krutost je smrt. Evolucija je preživljavanje. Najjači nisu najokrutniji, već najprilagodljiviji. Oni koji uče, prilagođavaju se i nanovo izgrađuju, postaju nezaustavljivi. A u samom središtu svega leži ravnoteža, između moći i morala. Moć ne mora iskvariti, uspjeh ne mora uništiti. Najveći umovi i vladari shvatili su da pravo majstorstvo ne leži u biranju između nemilosrdnosti i vrline, nego u vladanju nad oboje. Zato se zapitaj, hoćeš li biti pijun sustava, grubijan koji se uzdigne samo da bi pao, ili ćeš izabrati treći put, snagu bez korupcije, ambiciju bez sljepoće. Svijet ne djeluje prema pravednosti, ne nagrađuje uvijek dobrotu, niti uvijek kažnjava zlo. Nagrađuje jasnoću, razumijevanje kako moć doista funkcionira. Hrabri, strateški i ambiciozni, oni su ti koji je osvajaju. Većina ljudi živi u utješnoj iluziji, vjerujući da naporan rad i vrlina sami po sebi donose uspjeh. Ali povijest priča drukčiju priču. Oni koji se uzdižu nisu uvijek najpametniji ni najplemenitiji, već oni koji razumiju igru i igraju je bolje od svih ostalih. Jer moć sama po sebi nije ni moralna ni iskvarena. Ona je sila, neutralna, čista i neumoljiva. U rukama budala stvara kaos.
U rukama tirana donosi patnju, ali u rukama mudrih ona oblikuje civilizacije. Ako želiš moć, moraš se suočiti s istinom. Uspjeh se ne daje, on se uzima. Moraš biti spreman donositi teške odluke, prozreti iluzije i zakoračiti izvan moralnih granica koje većinu ljudi drže u lancima. Ali zapamti, moć bez kontrole pretvara se u oružje koje napada svog vlasnika. Zato ostaje pitanje, hoćeš li ti vladati moći ili će moć vladati tobom? Ako te ova poruka dotaknula, ako tražiš dublje razumijevanje moći, psihologije i filozofije, pretplati se na kanal. Izazovi sebe, uzdiži se, postani više. Lajkaj ovaj video i podijeli ga s onim ko treba čuti istinu. Reci mi u komentarima, može li prava moć postojati bez nemilosrdnosti? Otkrimo to zajedno.